Dobro, i što očekujete danas od sjednice odbora za gospodarstvo? Dolazi Hrane Barbarić, ministar Filipović i ostali čelnici agencija regulatornih. Što se mene tiče, ne moraju ni dolaziti. Što se mene tiče, nije morala ni biti ova sjednica za gospodarstvo. Meni je odavno, potpuno, sve jasno. A jasno je i svim ljudima koji prate taj sektor, za koje ova ekipa, na čelu sa Barbarićem, na čelu sa Filipovićem i na vele čelu, sa vele predsjednikom Vlade Plenkovićem, misle da ti stručnjaci ne postoje i da nitko neće razumjeti ono što piše u njihovim dopisima, gdje se oni opravdavaju nekakvim stručnim izrazima, nekakvim cijenama koje su potpuno deplasirane, pokušavajući obmanuti javnost jer računaju nismo mi toliko beskrupulozni koliko su građani glupi. E pa ja poručujem Plenkoviću, nismo mi glupi. Ima nas koji razgovaramo sa strukom, ima nas koje itekako zanima, ma ne milijuni eura, nego svaki cent koji svakog dana kradete od građana Republike Hrvatske. Dakle, to očekujem. Očekujem da im se kaže, ne pravite nas budalama. Sve je jasno, nema se tu što niti pojašnjavati, niti trošiti vrijeme i u ostalom sredstva građana Republike Hrvatske koji će nas i danas plaćati na odboru za gospodarstvo, koji će biti jedna predstava ministra Filipovića i šefa uprave HEP-a Barbarića, a koja bi trebala po njima rezultirati time, ah, eto, psi laju, a karavane prolaze, kako je onaj prethodnik Plenkovićev, za kojeg je rekao, nećete mi ga prišiti, no way, Ivo Sanader, rekao za građane koji su ga optuživali, koji su posjećali da ne može baš tako krasti i ne može ih praviti budalama. Isto to, dakle identično, a u još gorim razmjerima radi Andrej Plenković. Eto što očekujem od Odbora za gospodarstvo, ali od neovisnih institucija očekujem da obrate pažnju ne na ovu aferu, nego na čitavo poslovanje HEP-a i na onoga koji je jedini odgovorni da se ovakva krađetina događa, a to je nitko drugi doli Andrej Plenković.